molim samo da mi komentirate uključenost vaših učenika u praksu i kakvi su odnosi, kakve su razlike zapravo o njihovim percepcijama o studentskoj praksi prije studija i tijekom studija. Mislim da su očekivanja dosta velika, naši su učenici dosta dobro pripremljeni, ali bojim se da na fakultetu ta očekivanja nisu u potpunosti ispunjena, pogotovo na području stručne prakse kojom oni, kako istraživanja pokazuju, nisu baš niti malo zadovoljni. Kao ravnateljica Srednje ekonomsko-birotehničke škole u Splitu, mislite li da bi se trebala pojačati suradnja, ukoliko ona u ovom trenutku realno i postoji, i da li bi se trebalo raditi na većoj povezanosti srednjih škola koji imaju tendenciju studiranja kao što je upravna škola na pravnom i upravnom studiju, i koji su vaši prijedlozi u tom smislu? Mislim da bi praksa trebala biti možda u nekim odvjetničkim uredima, u nekim uredima grada Splita, ne znam već gdje bi se to moglo obavljati. Nadamo se da će ovaj danas susreti imati i takve rezultate. Zahvaljujem. Zahvaljujem.